Evo, lijep pozdrav svima. Jučer sam u popodnevnim satima podnio prigovor Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, a prigovor glasi: zbog povrede Poslovnika Hrvatskog sabora smatramo da je predsjedavajući Željko Reiner protuposlovnički jučer vodio sjednicu, protuposlovnički mi oduzeo pravo na 10 minuta stanke i iznošenje mišljenja u ime kluba i protuposlovnički mi dao 2 opomene sa oduzimanjem riječi do kraja rasprave. Rezultat svega toga je onaj cirkus koji je jučer bio. Glavni odgovorni za to je upravo predsjedavajući Željko Reiner, koji ne zna vladati sa situacijom, ne zna kvalitetno voditi sjednice Hrvatskog sabora. I ovo samo pokazuje kako se bahato vladajuća većina ponaša prema najvišem zakonodavnom tijelu u Republici Hrvatskoj. Ovo je u razini Sjeverne Koreje i ponašanja diktatorskih vođa, a ni Andrej Plenković očigledno i njegova vladajuća većina nisu daleko od toga. Znači, vrhunac je da se jednom saborskom zastupniku oduzme protuposlovnički pravo glasa, iako se vidjelo na svim kamerama, u svim medijima, da sam nekoliko sekundi prije predlagatelja, prije Andreja Plenkovića, podigao ruku i zatražio tu stanku, što su zabilježili i saborske službe, što se vidjelo na svim ekranima unutar same sabornice. Tražimo da se sve ove odluke što se tiče stegovnih mjera prema meni ponište i tražimo da odbor utvrdi protuposlovničko vođenje sjednice od strane Željka Reinera, a od njega očekujem u najmanju ruku ispriku za onaj cirkus koji je jučer prouzročio, a da ima i malo morala, čak bi trebao podnijeti ostavku na mjesto potpredsjednika sabora, jer si ne može dozvoliti da na ovakav nekvalitetan i loš način, pogodujući prvenstveno svom velikom vođi Andreju Plenkoviću, vodi sjednice Hrvatskog sabora. Znači, ovo je jučer samo još jedan pokazatelj jednostranog vođenja sjednica i to nije prvi put. Nažalost, mi smo imali niz takvih situacija kada prijedlozi oporbe, zakoni, opoziv ministara budu kasni popodnevnim ili večernim satima. Znači, kao što sam rekao, niče nije do zore sjala, pa tako neće ni ove vladajuće većine. Damir Habijan je jučer to objasnio na način da ste vi, odražen da ste se vi javili, onda ste povukli svoj zahtjev, pa su taj, u trenutku kada je došao Andrej Plenković nije bilo nijednog imena gore na ekranu. Damir Habijan laže, znači, kratko jasno, Damir Habijan laže. Kako mu nije neugodno tako očigledno lagati pred cijelom hrvatskom javnošću, kad se vidi jasno da sam ja podigao ruku prvi put, par sekundi prije dolaska Andreja Plenkovića za govornicu i prije nego što je Željko Reiner mu dao pravo riječi, da sam tada drugi put podigao ponovno ruku, da nisam pokazao nikakvim gestom da povlačim, znači, zahtjev za stankom, tako da, kratko jasno, Damir Habijan laže, ali laže hrvatskoj javnosti. Znači, to je ono bitno. I jučer nije Reiner oduzeo pravo glasa Marijanu Pavličku. On je oduzeo pravo glasa hrvatskim građanima. Hrvatski građani imaju pravo čuti i mišljenje oporbe i nas su izabrali isto tako hrvatski građani. Nažalost, ovo je, kao što sam rekao, u maniri Sjeverne Koreje. Kako komentirate premijer poslije, dakle, u sabornici nije recimo htio pokazati nekakvu nervozu, ali kasnije je stao pred medije, pa se obrušio i na oporbu koji je nazvao, jel spominjao, divljaštvo, primitivizam, ali onda i na medije imao nekakvu ujedinjenje. Pa, premijer zna da je bio u krivu jučer. To je jasno i da je poštivao zakonodavno tijelo, Hrvatski sabor, tada uopće ne bi stao za govornicu, nego bi pričekao te 2 minute i pustio govornike prije njega i mene osobno i kolege koji su tražili povredu poslovnika. Nakon toga se mogao obratiti hrvatskoj javnosti, ali očigledno je bio u velikoj gužvi, pa je morao to raditi odmah i biti dio ovog folklora u režiji Željka Reinera. Možda prvo dio je ovu situaciju s Mirom Buljem, koji kaže da će organizirati građansku nekakvu obranu granice s BiH i da ako će se pucati na narod, da će narod uzvratiti? Pa gledajte, činjenica je da se ljudi uz granice ne osjećaju sigurno. I to je jasno, to najbolje znaju oni koji žive uz granicu. Migranti ne prelaze samo granicu iz Bosne i Hercegovine, oni konstantno prelaze i preko Republike Srbije, samo što se o tome ne priča. I da se ljudi osjećaju nesigurno, osjećaju se. Pogotovo ljudi koji imaju svoje vikendice van naselja i slično. I dalje smo kod tog stava da bez
vojske na granice, pa čak i bez ograda se teško može ovo migratsko pitanje riješiti i ne stoji stav HDZ-a da tim ogradama odvajamo Hrvate u Hrvatskoj i Hrvata u BiH. Razlika između Hrvata u Hrvatskoj, odnosno Hrvata u Bosni i Hercegovini je ta što oni prelaze preko legalnih graničnih prelaza, znači oni ne idu preko šuma, njiva, livada, nego putem graničnih prijelaza koji već postoje, znači 30-ak godina, tako da mene ne čudi ovakva izjava kolege Bulja, jer on je odgovoran za svoju jedinicu lokalne samouprave i za građane koji tamo žive i naravno da će pokušati sve poduzeti da se oni osjećaju sigurno. Nažalost, vlada je tu u svakom pogledu zakazala, jedino što oni znaju to je napraviti ograde ovdje da bi sebe osigurali, samo ne znam od koga. I kratko, za N1 je nesporno potvrđeno da otac zastupnika Troskota koristi ilegalno sagrađenu kućicu nekako koja je uz maslinik u sklopu parka prirode Vransko jezero, dakle, on kaže da je to sad spor nekakve ostavinske rasprave i nije dakle vlasništvo njegovog oca, svakako nema građevinsku dozvolu, pa sad s obzirom na sve što je on prozivao Franu Barbarića, čini li vam se to možda malo licemjerno ili nemoralno, kako vam zvuči ta priča? Evo, nisam stvarno upoznat sad s detaljima ovog slučaja, mislim da možda najbolje to kolegu Troskoda pitati kad se vrati iz Izraela, ali mislim da se usporediti ovaj slučaj što je unutar neke ostavinske rasprave kao nasljedstvo sa slučajem gdje je čelni čovjek HEP-a bespravno sagradi vilu, što je utvrdila znači sama inspekcija i vrlo vjerojatno je bespravno priključi struju na tu bespravno sagrađenu vilu, se jednostavno ne može usporediti.